sa direktorom turističke zajednice, predsjednikom kluba Ronivoca, Plavi virus, Modri virus, i hvala vama što ste došli. Naravno, to nismo mogli u suradnji bez općine Rogoznica, jer zapravo je općina Rogoznica domaćin, i ja im se zahvaljujem što ste to prihvatili i turističkoj zajednici općine Rogoznica. Tu Ronivoci došli, ima ih 100-tinjak, ljudi su čiste tu uvalu koja nije čišćena, šta ja znam, možda 20-30 godina, i ja im se na tome zahvaljujem. Moj doprinos je zapravo, vidi se po dijelu kojemu jesam, kao logistika, kuhar, spremit ću nešto za jelo, za ručak, za večeru. Smještaj smo dali onoliko kapaciteta koliko imamo. Ova inicijativa je bila, ja sam sa gospodinom Perkovićem razgovarao, on je rekao meni da oni imaju volju i želju da bi očistili ovu uvalu koja nije čišćena 30 godina. Ja sam rekao što se tiče mene kao vlasnika ovoga Perla resorta da prihvaćam. Na inicijativu Perla resorta, gospodina Perkovića, Modrog virusa, gospodina Željka i Fani koja me nazvala prije nekoliko dana, mi smo rado prihvatili sudjelovati i pomoći dati suport ovoj značajnoj manifestaciji, odnosno akciji, aktivnosti, čišćenja našeg podmorja, naše vale jedne, druge, treće. Mislim da je to svakako jedan hvale vrijedna akcija kojim dajemo do znanja da nam je ekologija i da nam je zaštita našeg priobalja, obale, podmorja apsolutno na prvom mjestu, kako bi očuvali taj naš najbogatiji, da kažem, najvrijedniji resurs, a to je naše more. Presretan sam kad vidim koliko smo stvari ovdje napravili. Danas koliko se ljudi odazvalo, također želim zahvaliti svim ljudima koji su došli ovdje iz cijele Hrvatske. Dakle, mnogi su učinili jako dug put da bi došli ovdje kod nas i danas uveličali svojom aktivnošću u ovu našu ekološku manifestaciju velikog značaja. Još jednom hvala svima.